Evo, i osobno sam učinio svoju građansku dužnost glasujući na izborima za župana Međimurske županije i pozivam sve građane Međimurja da to isto učine. Izbori su trenutak kad ne govori politika, kad govore građani, kad izražavaju svoj stav, svoje mišljenje, svoje uvjerenja, svoje očekivanja i svoje nade. Danas je prva adventska nedjelja koja simbolizira nadu, pa evo imamo neke simbolike u današnjem danu, tako da ćemo vidjeti rezultate, ja vjerujem, već i prije 20 sati. Kako izlaznost očekujete? Pa, s obzirom da je jutro krenulo sa dosta lošim vremenom, sa kišom, i s obzirom da se bira samo jedan kandidat, dakle nisu to redovni izbori, logično je da će izlaznost biti nešto manja, ali ja vjerujem, možda budemo iznenađeni, da će ona biti u okviru uvijek kako su lokalni izbori, dakle da će se kretati negdje između 45 i 50%, ali više. Kako je kampanja bila? Je li bila prljava? Kampanja je apsolutno bila prljava i žao mi zbog toga. Mislim da su, da je Međimurje jedna ovako uređena, tolerantna sredina koja ne podnosi prljave kampanje, tako da one nikada u ovih 30 godina, koliko god imamo bilo kakve izbore, nije nikome donijela ništa dobro i dobar rezultat, niti je iko profitirao na tome, tako da vjerujem da neće niti na ovim izborima. Što očekujete s obzirom na vašu istragu? Istragu ne mogu i neću komentirati, ja ne mogu niti izražavati svoje očekivanje u ovom trenutku dok još traje istražna šutnja, pa ćemo o tome nakon redni sati. Koji će vam biti prvi potez ukoliko budete izabrani? Ukoliko budem izabran, s obzirom na visoki datum i s obzirom da ćemo od sutra još morati pričekati službene rezultate izbora, dakle očekuje se oko bilo koga, ko pobjedi preuzimanje dužnosti negdje za dva dana. Prva stvar koja se mora napraviti je donijeti rebalans proračuna za ovu godinu i donijeti proračun za 2021. godinu. Imamo svega dva tjedna za pripremu tih dokumenata, sazivanje sjednice županijske skupštine, usvajanje tih dokumenata i privođenje i kalendarske, ali i poslovne i proračunske godine kraju. Ako budete izabrani, na što ćete posebno paziti? Pa ja sam uvijek pazio na sve, ali evo, još uvijek čekamo da se utvrde sve činjenice.